Pozdrav dragi ljudi, prošlo je podosta vremena od mog zadnjeg videa. Novosti ima puno i one su pozitivne. Nedavno je objavljen video u kojem Egon Čolakijan, znanstvenik koji je u svojoj karijeri radio na različitim područjima. Kvalificiran je fizičar čestica povezan sa eminentnim CERN-ovim laboratorijem za fiziku čestica, obnaša vrlo aktivnu ulogu u razvoju novih tehnologija vezanih uz Future Circular Collider, dakle akcelerator čestica sa znatno većom energijom od prethodnih. Aktivno je uključen u nasilnu misiju NISAR, prvu satelitsku misiju koja prikuplja podatke s ultravisokih frekvencija i na taj način proučava širok spektar procesa na Zemlji, od protoka ledenjaka i ledenih ploča do dinamike potresa i vulkana. Aktivan je član Međunarodne udruge edukatora obavještajaca, stručnjak za međunarodno porezno pravo. Radio je kao zakonodavni porezni analitičar pri predsjedničkom povjerenstvu za međunarodnu trgovinsku i investicijsku politiku u Bijeloj kući za vrijeme predsjednika Nixona i Forda. Bio je član Harvardskog ureda za zakonodavna istraživanja i bio je u upravnom odboru časopisa Harvard Journal Legislation. Za vrijeme predsjednika Reagana radio je na razvoju programa strateške obrambene inicijative. Ukupno je radio s 4 američka predsjednika. Pretežito živi u Cambridgeu, Massachusetts, SAD, gdje je, kako je poznato, dom MIT-a i sveučilišta Harvard, odakle potječu njegovi akademski korijeni. Opremljen kombiniranim pravnim i fizičkim znanstvenim iskustvom, razvio je profesionalnu karijeru unutar nacionalne sigurnosti, zakonodavnih pitanja i akademskih zajednica. Karijeru je počeo rano u njegovom životu. Trenutno, uz svoje sadašnje profesionalne obveze gdje radi kao federalni lobist u kongresu na Capitol Hillu, Washington DC, bavi se pitanjima vezanim uz klimatske promjene i pitanjima vezanim uz nacionalnu sigurnost. To široko znanje i iskustvo mu daje za pravo da kvalificirano govori o ozbiljnosti klimatske prijetnje, takvoj koja pokazuje tendenciju neminovnog i potpunog uništenja našeg planeta. Spominje radove znanstvenika iz kreativnog društva i posebno Alatre, koja je još prije 10 godina upozorila da čovječanstvo ide svojem kraju ako ništa ne poduzmemo. Matematički model kojeg su predstavili znanstvenici kreativnog društva neumoljivo pokazuje da bi 2036. godina trebala biti kraj našeg društva, kraj čovječanstva. No postoji nada koju su nam dali znanstvenici Alatre. Oni su desecima godina proučavali podatke naoružani ogromnim znanjem koje daleko nadilazi znanja koja može ponuditi današnja službena znanost. No da ne bih ja to prepričavao, bolje je poslušati samog gospodina Čolakijana, a i link imate na ekranu i možete ga naći na mojem sajtu ili na stranicama kreativnog društva ili Alatre. On sigurno razumljivo i elokventno objašnjava. On poziva na brzu akciju koja će biti usmjerena u pravcu formiranja međunarodnog interdisciplinarnog tima znanstvenika koji će se uhvatiti u koštac s ovim problemom. Činjenica što znanstvenici koji su radili u okviru pokreta Alatre već imaju znanja na tom području će ubrzati taj proces. Ja moram reći da sam poslije dugo vremena zaista optimista. Čvrsto vjerujem da ćemo stvoriti kreativno društvo i da ćemo se izvući iz ove ugroze. Sve ovo vrijeme koje djelujem kao volonter kreativnog društva uvijek je postala neka vjera, nada ako hoćete, da će stvari ipak dobro završiti. No govor doktora Čolakijana je, rekao bih, prvi korak prema izlazu. Sad se vidi izlaz iz tunela. Zašto? Do sada je oficijalni narativ govorio da je čovjek sa svojim prekomjernim emisijama CO2 bio generator klimatskih promjena. Oko toga su stvoreni različiti interesi u proizvodnji takozvane zelene energije, koja nije niti zelena ili čita ekološki čista, a definitivno je preskupa, nedostatna i, što je najvažnije, ne može osigurati stabilnost energetskog sustava. Poslužila je određenim interesnim grupama da se obogate. Nije i nikad neće moći adekvatno riješiti potrebe za energijom. Sve je to bila jedna velika prijevara
Identifikacija te laži od strane znanstvenika koji o tome ima što reći je srušila balon laži, koju su nam servirali IPCC i određene interesne grupe. Najgore od svega toga je što smo izgubili vrijeme u kojem smo mogli poduzeti stvarne i efikasne mjere da situacija ne eskalira. No tu smo gdje smo. Što je tu je. Ne možemo se vratiti u prošlost, živimo u sadašnjosti i iako je situacija nepovoljna i sve pokazuje trendove uništenja ovog našeg društva, još ima nade. No nemamo vremena za gubljenje. Svaki dan je bitan. Treba podhitno formirati neovisni tim međunarodnih stručnjaka iz različitih područja. Dati im mogućnost korištenja svih potrebnih i raspoloživih resursa što ga danas imamo da bi se izvukli iz trenutne situacije. Takav tim mora imati neovisnost i mora biti oslobođen političkog utjecaja. Utjecaji raznih politika su nas i doveli u situaciju kad smo se bavili nečim što nije pravi uzrok problema. No, ako razlog globalnih klimatskih promjena nije prekomjerna emisija CO2, što onda jest? Razlog da se ovo događa na Zemlji su utjecaji koji pohode naš sunčev sustav svaki 12, odnosno 24.000 godina. I sad Zemlja prolazi kroz brzu eskalaciju ekstremnih klimatskih i geodinamičkih događaja. Postoji značajan porast u pojavnosti i veličini seizmičkih, vulkanskih, hidroloških, atmosferskih, gravitacijskih i toplinskih anomalija. Nedavno su otkrivene brojne alarmantne anomalije u svim slojima zemljinog sustava. Dolazi do izvanrednog pomicanja i destabilizacije zemljine jezgre, sporadičnog i kaotičnog ubrzanja rotacije planete i pomaka njegove rotacijske osi. Ovaj scenarij je spoj sa kritičnim slabljenjem i pojavom atipičnih anomalija magnetskog polja, te promjenom sastava gornjih slojeva atmosfere. Ti su događaji kulminirali ekstremnom aktivacijom magnetskih žarišta i popratnim povećanjem potresa duboko u plaštu. U unutrašnjosti planeta se formira ogromna količina energije. U dosadašnjim slučajevima Zemlja je uspjevala održati život na planeti tako što su vulkani, pojačani emisijama CO2, povećavali njegov udio u atmosferi i tako štitili život na planeti. Povećana količina CO2 nam je sad nužna, a ne da je smanjujemo. Oceani su višak energije također odvodili u atmosferu. To je sve djelovalo kao kompenzacijski mehanizam. Nažalost, čovjek je zagadio oceane mikroplastikom i oni više ne vrše svoju funkciju. Ne odvode toplinu. U ranijim razdobljima uvijek se populacija ljudi i životinje pri takvim događajima drastično smanjivala. Računa se da bi tu preživjelo najviše 1% populacije. Ovaj put, zbog čovjekovog utjecaja, akumulirala se ogromna energija koja će se neminovno osloboditi. Kad se to dogodi, najvjerojatnije u području Marijanske brazde, ogroman stup vodene pare i pepela će rasparati gornje slojeve atmosfere i sunčev vjetar će otpuhati i atmosferu i oceane. Dogodit će se sličan događaj koji se prije 24.000 godina dogodio na Marsu i Mars pretvorio u beživotni planet kakav je danas. U svjetlu tih činjenica, kako je moguće da sam optimist? Pa, iako sam završio ekonomski fakultet, cijelog života radim kao programer. Mi programeri znamo da kad se pojavi neki problem, bug u softveru, da je, kako znamo reći, 80% rješenja identifikacije problema. Nismo još u potpunosti identificirali problem, ali ako naše društvo osigura nesmetan i neovisan rad tog tima istraživača, možemo se spasiti. No, da bi se osigurao nesmetan rad takvom timu, nužno je da svjetski lideri osiguraju normalni rad znanstvenika. A to će biti moguće ako se svjetski lideri dogovore o prestanku svih sukoba na Zemlji. Pored toga, jasno je da, budući se predugo čekalo, nije moguće uz napredovale klimatske promjene odmah staviti pod kontrolu. Trebat će vremena za pronaći prave uzroke i onda naći odgovarajuće protumjere. Za to vrijeme će klimatski Kerber, kako ga zovemo mi u kreativnom društvu, napredovati i nadalje će oduzimati ljudske živote i uništavati imovinu ljudi.
Mnoga područja na zemlji će biti nemoguće za stanovanje. Sve to će djelovati na ekonomiju zemalja i poremetiti će trenutno funkcioniranje tržišta. Da bi se osigurala pravovremena i dostatna dostava hrane i svih ostalih resursa, nužna je promjena u ekonomskim sustavima koja će biti prvenstveno bazirana na potrebama ljudi. Povećat će se broj klimatskih izbjeglica i trebat će tim ljudima osigurati slobodu prijelaza granica i ljudske uvjete za smještaj. Miješanje običaja i kultura neće biti moguće ako nećemo prestati sa našim podjelama. I ako ne prihvatimo da nam je jedini spas u jedinstvu i međusobnoj suradnji. Svjestan toga, gospodin Čolakijan je u posebnom videu apelirao na svjetske vođe, danas najmoćnijih zemalja svijeta, Sjedinjenih Američkih Država, Kine i Rusije, da potaknu dogovor oko prestanka svih neprijateljstava i početak suradnje za zajedničko preživljavanje. Vojske svih zemalja bi se trebale preusmjeriti u zaštitu, a ne u oduzimanje života. To je prioritet. Što mi tu možemo kao obični pojedinci napraviti? Rekao bih puno više nego što se čini u prvi mah. Mnogi će sad reći, pa šta tu mogu? Politike kroje političari, posebno političari najmoćnijih zemalja u svijetu. No možemo puno. Možemo puno pridonijeti time da se informiramo o problemu. Da shvatimo da nam je spas moguć samo ukoliko djelujemo zajedno, jedinstveno. Moramo se ujediniti oko zajedničkog cilja opstanka čovječanstva. Nemamo vremena za svađe i podjele. Treba djelovati složno u jednom zajedničkom cilju da pobijedimo trenutno jedinog zajedničkog neprijatelja, a to je klimatski kerber. Takvim stavom možemo u mnogome djelovati kao snažan pritisak, ali i potpora našim vođama da postupe u interesu spašavanja našeg društva. Dobrobit od toga će za sve biti mnogo veća nego puko preživljavanje. Sve ove aktivnosti koje sam spomenuo će nas neminovno voditi ka kreativnom društvu. A zašto bi iko htio živjeti u kreativnom društvu? Za oni koji možda do sada to ne znaju, još jednom ću ponoviti. U kreativnom društvu ljudski život je najviša vrijednost i tome su posvećeni svi napori čitave zajednice. Kompletna tehnologija, ekonomija, energetika, obrazovanje, zdravstvo, zakonodavstvo i sva druga područja su usmjerena samo na jedno, a to je poboljšanje uvjeta življenja za sve. Pa zar to nije sjajno? No ajmo to malo pobliže pogledati. Vjerujem da ćete se složiti da razvoj svakog društva prvenstveno ovisi o dovoljnim i pouzdanim količinama energije. Naše društvo koje je visoko tehnološki razvijeno naprosto treba stabilne i dovoljne izvore energije. Da li to imamo u sadašnjem potrošačkom društvu? Nemamo. Današnji energetski sustavi su učinkoviti u najboljem slučaju 45%. Kod nekih oblika dobivanja energije je naprosto količina dobivene energije mala, a kod drugih zbog distribucije iste se gube ogromne količine energije. U svakom slučaju svi ti sustavi daju daleko manje energije od uloženog. No postoje drugi oblici energije kojima je koeficijent iskoristivosti veći od 1. Dakle, daju mnogo više energije od uloženog. Danas već postoje takvi sustavi, samo se ne koriste. A sad ćete reći, ako postoje, zašto se ne koriste? Jel? U potrošačkom formatu društva u kojem živimo, svaka osoba mora zaraditi za život. Uvođenjem takvih tehnologija milijuni ljudi bi ostali bez posla. Zamislite samo koliko ljudi radi u proizvodnji i distribuciji električne energije. Energiji koje dobivamo iz fosilnih goriva. Jednostavno, svim sadašnjim oblicima dobivanja energije, hidroenergija, energija iz fosilnih goriva, nuklearna energija, sunčeva energija, energija vjetra, to su milioni ljudi. Dakle, ta ogromna masa ljudi bi ostala bez prihoda, bez sredstava za život. Primjerice, uzmite samo fosilna goriva. Koliko je tu ljudi angažirano na istraživanju i eksploataciji nafte, na preradi te nafte, na transportu te nafte, sirove i kasnije produkata,
Dakle, na distribuciji tih naftnih proizvoda, ne znam, benzina, nafte, drugih derivata do benzinskih postaja. Koliko ljudi radi na tim benzinskim postajama? To je ogroman broj. Ali sve to može riješiti jedan običan GBG. A što je GBG? Generator bez goriva, kojem je koeficijent iskorištenja veći od 1. Znam da će sad neki koji nisu još vidjeli te uređaje reći, ma to je utopija. No preporučam da pogledate video Zmijice, kako ih ja zovem, ili znanstvenu hipotezu o strukturi našeg svijeta. Vidjet ćete da su nam dana znanja kojima možemo doći do shvaćanja kako dolaziti do energije i kako koristiti tu energiju, i to bilo gdje se nalazili u neograničenim količinama. Više nam neće trebati spremnici goriva, jer ćemo te energije moći izvlačiti iz prostora u kojem se nalazimo, bilo kojeg prostora. Da li ste, ne znam, na nekakvom polju, na vrh Velebita ili Himalaja, bilo gdje, u svemiru. Nema ograničenja. Dakle, naš svemir bilo gdje se nalazi obiluje različitim oblicima energije. Danas koristimo svega 6 vrsta energije, kad ovladamo ovima što nam je dano, koristit ćemo 32 vrste energije. Zamislite uređaj, ne znam, koji je kao manji laptop, možda malo deblji, koji vas opskrbljuje sa toliko energije koliko trebate. Sve bi to bilo besplatno jer vam ga ugrade u kuću i vi više ne trebate priključak na mrežu. I više nemate troškova za struju. Koliko su vam sad troškovi za električnu energiju? No taj uređaj se može ugraditi u automobil, avion, brod, u svemirsku letjelicu, u sve. Plin bi jednako tako bio besplatan. Zamislite samo koliko bi mjesečno i godišnje uštedjeli na svom budžetu. Bez potrebe da plaćate struju i plin. Kreativno društvo svim ljudima osigurava smještaj koji je besplatan. Svaki čovjek će imati pravo na minimalno 60 kvadrata prostora. Recimo, 4-člana porodica će imati pravo na 240 kvadrata prostora. I taj stan, kuća koju dobijete, je trajno vaše vlasništvo. Voda bi za sve bila besplatna. Svi minerali, rudna bogatstva bi pripadala društvu. Svima. Znam da danas još uvijek mnogi ne mogu steći obrazovanje koje žele. Mnogi bi željeli sticati i dodatno obrazovanje. No danas, kad morate zaraditi za život, je to teško, ponekad i nemoguće. U kreativnom društvu će cjeloživotno obrazovanje biti besplatno. Vrhunsko zdravstveno će biti besplatno u prelaznoj fazi koja će trajati 5 do 6 godina. U kreativnom društvu ćemo imati kapsule zdravlja, uz čiju pomoć ćemo biti potpuno zdravi. Životni vijek će se produžiti na nekoliko stotina godina. Spominje se 400 godina u početku. Računa se da će biti moguće produžiti trajanje ljudskog vijeka na 1500 godina. Starost je bolest koju ćemo znati liječiti. Opet kažete utopija. Pogledajte Zmijice. I da, uz pomoć kapsule zdravlja neće biti nemoguće pomladiti se. Zamislite da živite još 300-400 godina u tijelu 30-godišnjaka bez ikakvih bolesti. Što bi radili? Pa možete, ako želite, naučiti nove jezike, nove tehnologije, bavite se čim god ga želite. Ja se recimo radim činjenici da ću tada moći sresti pripadnike drugih civilizacija. Namjerno ne kažem vanzemaljce jer ni mi originalno nismo sa Zemlje. Moći ćemo istraživati naš sunčani sustav pa ići i dalje. Nestrpljiv sam da to vidim. Ponekad je teško iz perspektive potrošačkog društva sagledati da je moguće i drugačija ekonomija, ali jest. Pogledajte video ekonomija kreativnog društva. U video o Zmijicama, tako volim zvati taj video, skraćeno, govori se o tehnologijama Božje oko i Varđa, koje će moći identificirati svakog čovjeka na planeti. Ne samo to, nego mu i pomoći ako je ozlijeđen, recimo da ga stavi u stanje duboke kome. Kako je to moguće? Neuronska mreža čovjeka ostavlja otisak, koji je kao i otisak prsta jedinstven za svakog čovjeka. Tehnologija koje su opet objašnjene u video Zmijice omogućavaju lokaciju i identifikaciju svakog čovjeka na planetu. Naglasit ću da te tehnologije već postoje, a u kreativnom društvu će biti
razvijene i dalje. Dakle, te tehnologije omogućavaju identifikaciju svakog čovjeka na planetu bez obzira gdje se ovaj nalazi. Možete se nalaziti u jezgri planeta, tako slikovito kažem, ovaj uređaj će vas detektirati. Godišnje u svijetu nestaje 1 milijun djece, ne znam jeste to znali. U kreativnom društvu to više neće biti moguće. Ova tehnologija će omogućiti da se formira globalna, nadnacionalna služba spašavanja. Sve te silne vojske će se postepeno transformirati u globalnu službu spašavanja. Umjesto da oduzimaju, ti ljudi će spašavati živote. Gospodin Egon Čolakijan je u svom govoru spominjao klimatske izbjeglice i problem relokacije ljudi. U kreativnom društvu neće biti granica. Moći ćete putovati diljem svijeta bez vize. Zamislite kako će to biti dobitak za one koji vole vidjeti nove krajeve, putovati. Znatno će se povećati mogućnost putovanja svima. Problem će sad nastati za turističke agencije diljem svijeta, jer će se broj ljudi koji se mogu priuštiti putovanje u najudaljeniji kutak zemlje povećati. No siguran sam da će se turističke agencije već nekako snaći. Još jedna dodatna okolnost će povećati mogućnost ljudi da putuju, ali i da si priušte razne druge stvari koje sad ne mogu. Svaki čovjek će svakog mjeseca dobivati iznos univerzalnog dohotka u sadašnjoj protuvrijednosti od $10.000. Pa kako je to moguće? Tko će to platiti? Pogledajte video Ekonomija kreativnog društva. Rećemo 4 dana u tjednu po 4 sata, plaćeni godišnji odmor od 2 mjeseca, pa gdje to ima? U kreativnom društvu. No reći ćete, pa tko će raditi, da li će biti dovoljno radne snage? Podsjetit ću one koji ne znaju da je Elon Musk nedavno govorio o tome da će uskoro nestati potreba za 80% radnih mjesta. Zamijenit će nas umjetna inteligencija koja se ne umara i uvijek posao obavi s maksimalnom učinkovitošću. Isto tako, u razgovoru s ljudima znam da većina ljudi ne žele prestati raditi. Znam da će biti oni koji će svaki mjesec uzeti svojih $10.000 i ne raditi ništa. Iskreno, takvi ljudi danas često zauzimaju pozicije samo zato da dobije neki prihod, a više neće smetati u kreativnom društvu. No moći će se baviti onime što ih zanima. Možda zbog preživljavanja su morali se zaposliti u strukama koje ih ne privlače. Moći će se specijalizirati i naučiti neke nove stvari. Svaki čovjek je koristan na nekom području. Danas, nažalost, naše društvo priznaje samo određene specijalnosti i područja. No, da se vratim na one koji će željeti raditi. A takvi će biti. A bit će onih koji žele raditi i više od tih predviđenih 4 dana po 4 sata. I sam sam nekad bio takav. Uz kapsulu zdravlja i eliminiranje svih mojih sadašnjih zdravstvenih tegoba, moguće da i ja postanem ponovo takav. Tko zna. No, tu ne staju prednosti ulaska u kreativno društvo. Danas se zbog ubrzanog napredovanja klimatskih promjena javlja zabrinutost zbog realne mogućnosti nestašice hrane i pitke vode. Taj problem će vrlo skoro i brzo eskalirati. Zato nas kroz razne kampanje i videa koji snimaju takozvani celebrity, dakle poznati, pripremaju na hranu u kojoj će biti kukci. Iskreno, ja preferiram velebitsku janjetinu, sorry vegani i vegetarijanci. No problem hrane će se lako moći riješiti izgradnjom takozvanih vertikalnih farmi. To su zatvoreni sustavi koji zbog toga za uzgoj hrane ne trebaju pesticide, a za proizvodnju hrane troše samo 2% količine vode od sadašnjih u tradicionalnom uzgoju. U Sahari bi se mogli izgraditi kapaciteti koji bi daleko prelazili potrebe svih stanovnika zemlje. I to je bilo u prijelaznoj fazi, dakle 5-6 godina bi trebalo. No ostaje problem pitke vode jer se već primjećuje nestašica pitke vode. Opet zbog napredovanja klimatskog kerbera. No i za to već postoji rješenje koje se sastoji od dobivanja vode izravno iz zraka. Jedini catch, da tako kažem, je u tome što su za taj proces potrebne ogromne količine energije. No i to nije problem,
jer uz korištenje GBG-a, generatora bez goriva, i taj se proces lako riješi. Sve to još u prijelaznoj fazi, jel, ćemo imati. No u kreativnom društvu kojeg bi mogli imati već, vjerujem, 2030. godine, imat ćemo replikatore koji će u potpunosti riješiti pitanje proizvodnje hrane. Opet pogledajte Smice. I tu dolaze na svoje vegetarijanci i vegani, posebno oni koji se zalažu za to da ne ubijamo životinje. Replikatori će moći proizvesti svakome hranu koju želi. Za vegane i vegetarijanci, ali i one koji to nisu. Replikator će moći napraviti sve i to jednako ukusno i hranjivo. No replikatori će nam pomoći u svim oblicima dobivanja stvari, proizvoda, predmeta. U početku nećemo moći replicirati kompletan automobil, primjerice, već samo dijelove, a ti bi se dijelovi onda montirali. Kasnije će se moći pridati kompletni automobil i druge stvari, recimo avion. No da se vratimo na životinje koje će biti uz nas i nećemo ih ubijati, već ćemo uživati u njihovoj blizini. Dobro, vjerojatno lavove baš i nećemo držati blizu sebe, lavove, tigrove, risove i takve zvjerke, ali vjerujem da ćemo i tu naći neko rješenje, da i oni s nama žive, a ne da ih ubijamo. Pročistit ćemo oceane, a tehnologije koje ćemo koristiti više neće zagađivati planet. Nećemo više uništavati šume sječom. Nećemo više ni uništavati prirodu da bi dobili neki mineral. To neće biti potrebno. Tehnologije koje ćemo imati na temelju znanja koje smo dobili će to učiniti suvišnim. Internet će biti milijardu puta brži. Moći ćemo razgovarati sa bilo kime kao da je ispred nas, gledajući u njegovu sliku, imidž, u virtualnu tu sliku kao da je živa osoba ispred nas. I ono što je meni nekako najveća želja, to je da upoznamo druge civilizacije i da odemo u svemir. Volio bih napraviti turu po sunčanom sustavu, pa i dalje. No ništa manje mene veseli da saznamo pravu povijest našeg planeta. Čeka nas sjajna budućnost, svi će biti bogati, zdravi i dugovječni. Zauvijek ćemo izgubiti tu stalnu nesigurnost ono što donosi sutra. Pozvat ćemo uistinu slobodni. Na početku sam rekao da sam optimist, zaista jesam. No to ne znači da je sve riješeno i da sad trebamo leći i čekati da netko za nas nešto učini. Ne, to neće ići tako. Potrebno je da se sad svi angažiramo na tome da izgradimo kreativno društvo. Sad je važnije nego ikad. Sad kad je napravljen prvi korak u istupu gospodina Egona Čolakijana, možemo to. Potrebno je da se sad svi ujedinimo oko jednog cilja, izgradnje kreativnog društva. Izgradnja će pomoći u zaustavljanju klimatskog kerbera. Na forumima i konferencijama koje organiziramo se pojavljuje Igor Mihajlović Danilov. Mnogi znaju ko je on, no za one koji možda ne znaju, reći ću da posjeduje ogromno znanje i treba mu vjerovati kad kaže da kad bi se danas izgradilo kreativno društvo, da bi se klimatski kerber povukao za godinu dana. Ako to ne učinimo do 1.1.2024. svaki će dan otezanja značiti da će više vremena trebati za njegovo zaustavljanje. Zato ne smijemo čekati. Moramo djelovati sada. I to svi. A kako? Informirajte sve ljude koje znate o potrebi stvaranja kreativnog društva. To je vrlo bitno. O perspektivi koja se otvara našoj civilizaciji. No jednako tako i o ugrozi koja nam prijeti ako ništa ne poduzmemo i ako ne poduzmemo dovoljno brzo. Postanite volonter kreativnog društva. Što ćete raditi? Prenositi poruku o sjajnoj vijesti da do 2030. možemo stvoriti kreativno društvo u kojem će živjeti bogati, zdravi i dugovječni pojedinci, kako to volim reći. A to možete na mnogo načina. Usmeno obavijesti rodbinu, susjede, kolege na poslu. Ako znate koji jezik, sudjelovati u prijevodu materijala za objavljivanje, pomoć u izradi objavljivanog videa za forume, konferencije, kaleidoskope.
Načini djelovanja su brojni. Sigurno ćete naći nešto u čemu se nalazite. Vrijedi se založiti jer pred nama je sjajna budućnost. No, za tu budućnost se vrijedi i založiti i raditi da ju ostvarimo. Na taj način ćemo djelovati na političare svojih zemalja, ali i sve svjetske vođe, da ujedinjenim naporima izgradimo kreativno društvo. Izgradnja kreativnog društva je interes zaista svakog od nas. Nemamo puno vremena, ali ga još imamo. To vrijeme što ga imamo moramo iskoristiti na najpametniji i najproduktivniji način. Znam da je teško slušati informacije o tome da našem planetu nije puno preostalo do njegovog uništenja, a da ćemo time i mi sami biti uništeni. No sad se otvara šansa da sve to promijenimo ako djelujemo zajednički, udruženi i odmah bez čekanja. Zato vas pozivam da djelujete i još bolje da nam se pridružite. Ajdemo zajednički djelovati da još ove godine krenemo prema kreativnom društvu. Lijepi pozdrav!